пал снег. Хладно е. Дошел съм за такси и прилично съм бил нестабилен ютро, кога съм дошел. Ходам нормално, но съм прилично нестабилен. Vratit ću se kući pešice i snimit ću koliko za Sabina, koje su promjene nakon tretmana od 1 sat u hiperbaričnom komori. Izašao sam iz hiperbarične komore, evo me na centru, napolje je hladno, sunčan dan. Pokončimo zime. Ne može niko da me ubedi da jedan sat i pet vrnuću komori ne vredi. Malo teže govorim jer je stvarno sladno, ali nema više ljuljana, ljuljanja. Stabilniji sam, ali pokončimo zime. Sa primjenom hiperbarične komore do sada sam postigao da mogu da hodam, da vozim biciklu, da mogu da se brijem, što nisam mogao, da mogu da se provučem ruku kroz kosu. Jedino, ritam prstiju, malo je desna ruka, desne prsti su skoriji od levih. Pošto po izlasku iz bolnice nisam dobio nikakve lekove da pijem, jedina mogućnost, jedina šansa za izlečenje bile primjena hiperbarične komore. I to sam i uradio. I siguran sam da su svi rezultati koji su se postigli do sada su rezultat udisanja čistog kiselnika.